razlika između komentiranja očite nesposobnosti DORH-a i traženja da se utamniči jedan ministar, kad to radi visoki predstavnik izvršne vlasti? Ko je to? Ja nisam predstavnik komisije na mene izvršne vlasti. I drugo, radi to javno je upravo prava stvar, to radiš javno. Pa šta mora, možeš brinuti o duhovnom, mislim, ono stanju i duhovnom miru i ono peace of mind tih ljudi. Pa to radiš javno, da. Pogledajte članak 6 Zakona o državnom odvjetništvu i ako ne dobijete, ako se ne naježete od toga, niste ljudi. Sorry, moram tako reći. Ne smije se, dakle, takvu zaštitu nije imao ni jedan apsolutni monarh. Ne smiješ ništa komentirati, a kamoli još ono, vršiti pritisak. Šta je pritisak? Ovo je moralni pritisak, ovo što radim je moralni pritisak. Koje su moje ovlasti? Nikakve. Jedino da me ljudi čuju, možda se onda narod pobuni pa sa letvama napadne DORH i krene tamo tražiti pravdu. Ali ja imam dužnost to reći. Jeste čuli nekoga iz vlade da to govori? Je li netko iz vlade postavio pitanje šta ćemo sad s milijun eura, koji su svjesno prorajtani, kak se veli u Zagrebu. Dakle, ono, profučkani su, prorajtani i bačeni. Jer se svjesno išlo u dodjelu posla čovjeku koji je za to kontraindiciran, on to ne smije raditi. Svi ga u Zagrebu znaju. Dakle, kako se došao do tog čovjeka? Nekoga je našao na Google. Kako se došao do tih ljudi? To sve skupa zamotana zavjera. S ciljem da se Todorića, kojem je uzeta firma, još strpa u zatvor. Jer tak treba biti. Neko je odlučio da ga se uništi. I sad kako su traljavi i poklepni, nisu ni to uspjeli. Šta ćemo sad? Ko će odgovarati?